Dobar dan, javljamo se ispred Filozofskog fakulteta u Zagrebu. Ovdje s nama je Hrvoje Jurić, filozof, pjesnik, anarhist. Pa evo, par riječi, što bi još Hrvoje nadometnio o sebi. On je i, ako se dobro sjećam, izvanredni profesor na Filozofskom fakultetu u Zagrebu, to jest, na kojem si odsjeku točno, na filozofiji, ne znam koji predmet predaješ sad trenutno? Prije pola godine redovni profesor zapravo, ali, pa dobro. Na odsjeku za filozofiju, gdje predajem etiku, bioetiku i srodne predmete. Pa lijepo, evo, čestitam na ovoj promaknuću urednog profesora. Zašto si prestao jesti životinje i kada si prestao jesti životinje? Pokušao sam se sjetiti toga jer sam gledao druge intervjue, primjerice sa Darkom Rundekom, koje si već radio, i svima je postavljano to pitanje. Ja mislim da se kod mene radi o 20 godina ili 19 godina, ne mogu se sjetiti točno. Ako je 20 godina, onda je evo, ova godina obljetnička. Dakle, negdje oko 2000. godine, 2000. ili 2001. sam prestao definitivno jesti meso i počeo, recimo tako, i prakticirati ono što sam već i nekoliko godina prije toga osvijestio. Dakle, bila je ta jedna faza inkubacije, jedna faza koja se vjerojatno kod svakoga pojavljuje, da se moraju neki stavovi koji su na teorijskoj razini osviješteni provesti u praksi, što krajnje je nepraktično, kao što znamo u ovom svijetu kakav jest. Tako da sam definitivno tada prestao jesti meso, a šta me na to nagnalo? Pa mogu reći ukratko literature, jel? Pošto je moj posao, moj poziv čitanje knjiga, pa djelomično i pisanje, ja sam sav uronjen u taj način pristupanja svijetu. Dakle, način koji ide kroz neke pojmove, kroz neke koncepte, to je ono čime se bave humanističke znanosti, čime se bavi u ostalom i filozofija. I upravo to, dakle, čitanje knjiga i drugih tekstova, razmišljanje o tome, dijalozi sa ljudima koji se bave istim poslom, kojima je to također poziv, su me doveli do toga da kažem, sad je dosta, sve argumente imam, sve mi je jasno, a sad treba nešto i poduzeti po tom pitanju, barem kod mene osobno. Što se čita u to vrijeme? To je 2000. godina. Otprilike, ako kažeš 20 godina, dakle, u to vrijeme još nema nekog super brzog interneta, nema nekakvih Facebook grupa, nema nekakvih portala, nema čak ni nekih organizacija gdje sad ima 50 vegana koji super dijele recepte i tako dalje. Dakle, što je tebi bilo gorivo, pogonsko, koje knjige, koja literatura, jesi li tad već poznavao neke vegetarijance, vegane? Pa istina je da je u to vrijeme prije 20 godina situacija u Hrvatskoj bila mnogo drugačija nego što je danas. Klima koja bi išla u pravcu vegetarijanstva, veganstva i općenito drugačijeg odnosa prema neljudskim životinjama je bila mnogo nepovoljnija nego li je danas. Bilo je teško naći ljudi uopće koji razmišljaju isto i koji prakticiraju jedan drugačiji način života s obzirom na neljudske životinje, ali daleko od toga da nije bilo izvora informacija, daleko od toga da nije bilo nekih knjiga, dostupnih tekstova i slično. Meni je ključna bila knjiga, kao i mnogim drugima, Oslobođenje životinja, Animal Liberation, Petera Singera, koju sam čitao i o njoj pisao odmah nakon što izašla na hrvatskom jeziku. To je bila, čini mi se, 1998. godina, i ta knjiga jest bila i za mene i za mnoge druge ljude prekretnička i kod nas i u svijetu, a kod nas, konkretno mislim na Hrvatsku i na Zagreb, mnogi su ljudi upravo zahvaljujući toj knjizi ušli u konflikt sa samima sobom i razriješili ga na pozitivan način, rekao bih, vegetarijansko-veganski. I općenito usmjeravajući se drugačije u odnosu na neljudske životinje. Međutim, kako čitam i na engleskom jeziku i na njemačkom jeziku, onda sam otkrivao malo pomalo i drugu literaturu i otkrio zapravo onu ogromnu biblioteku knjiga koja je već
krajem 90-ih i početkom 2000-ih godina postojala u svijetu. Meni je to do tad bio do kraja 90-ih gotovo nepoznat kontinent, ali neko moje usmjerenje prema praktičkoj filozofiji, prema etici, me vodilo prema raspravama o ekološkim temama, ljudskom odnosu prema prirodi, odnosno prirodnom okolištu općenito, a onda i logično i nužno prema ljudskom odnosu prema neljudskim bićima, osobito neljudskim životinjama. I se sjećaš možda tko su glavni i odgovorni krivci za izdavanje hrvatske verzije Oslobođenja životinja? Ono što mogu reći, što je sasvim sigurno, izdavač Krešimir Krnic, Ibis Grafika, i prevoditelj Neven Petrović. Neven Petrović je filozof koji je do te knjige zasigurno došao preko angloameričke literature iz područja etike, ali nije u to vrijeme Peter Singer bio potpuno nepoznat niti kod nas. Ne? Međutim, tražilo se, kako to uvijek već bude, da se slože neke zvijezde, da se nađe neki izdavač, neki prevoditelj, da se nađe neka lova, i tako je to bilo ispalo. Jeli? Ali su u promoviranju Petera Singera i Oslobođenja životinja sudjelovali i neki drugi. Peter Singer je bio odmah po izdavanju Oslobođenja životinja na Hrvatskome u Zagrebu. Održana je promocija knjige, održao jedno predavanje, ja sam bio tamo na tome i još uvijek imam njegov autogram u hrvatskom izdanju Oslobođenja životinja, i bili su ga doveli neki ljudi poput profesorice Biserke Belica, pokojne, koja je sigurno sudjelovala u tome, ali ne bih se usudio sada tumačiti povijest jer mi nisu svi detalji poznati. Međutim, ja sam nakon toga objavio prikaz Oslobođenja životinja u tadašnjem Zarezu, a onda sam malo pomalo ulazio u drugu literaturu, otkrivao, pisao o tome, raspravljao s drugima i sl. Ako se dobro sjećam, predgovor za Oslobođenje životinja je napisao varaždinski gradonačelnik Čehok. Pa i on je isto, nije to bizarna stvar. Možda se danas, kada je Ivan Čehok najpoznatiji kao političar, da ne kažem nešto drugo, to čini kao neki čudnovat fakt. Međutim, Ivan Čehok je bio, a možda je još uvijek, ozbiljan filozof koji se bavio sa raznim temama, među ostalim etičkim temama, onda je naravno i ova tema jedna od onih koje spadaju u obzor etike, koje bi trebale spadati u obzor etike, a oni koji se ozbiljno sa etikom bave, oni to podnormalno uključuju među aktualne i važne etičke teme. Možeš li navesti možda još neku knjigu koja je u to vrijeme bila aktualna, koja te potaknula osim Oslobođenja životinja? Pa u to vrijeme se zbiva kod nas nešto interesantno, a to je da se iz drugih perspektiva, ne samo filozofskih, otkriva problematiku životinja. Tu je nezaobilazan, naravno, Nikola Visković, pravnik, doajen prava u Hrvatskoj, profesor emeritus Splitskog sveučilišta, čija je knjiga Životinja i čovjek bila jedna od ključnih knjiga, jedan od ključnih momenata uopće u razvoju animalističke rasprave kod nas. Ta knjiga Životinja i čovjek Viskovićeva, koja je enciklopedijskog tipa, je otvorila brojna područja rasprave o životinjama kod nas, a sama po sebi je, da kako vrijedno, enciklopedijsko kažem, djelo koje se nastavilo kasnije sa njegovom knjigom Stablo i čovjek. I ako ćemo tražiti osobu koja je ključna kod nas za rasprave animalističke i zooetičke, onda je to zasigurno Nikola Visković. Preko Nikole Viskovića su se i mnogi drugi, uključujući i mene, nekako inicirali u ove zooetičke i animalističke rasprave. Tu bi svakako trebalo istaknuti Suzanu Marijanić sa Instituta za etnologiju i folkloristiku u Zagrebu, koja je uz Viskovića vjerojatno najviše doprinosa dala u ovome teorijskom smislu, u smislu tekstova, napisanih knjiga i tako dalje, raspravama o neljudskim životinjama. A ono što me veseli, što također mogu reći, jest da postoji jedna mlada generacija koji su mlađi od mene, iako ja više nisam mlad, nego sam valjda u srednjim godinama, koji se ozbiljno sa time bave, i rekao bih čak i ozbiljnije nego što smo mi to u tim pionirskim danima činili. Tu bih istaknuo recimo Josipa Guća sa Filozofskog fakulteta u Splitu, koji je filozof, i Tomislava Nedića, koji je pravnik u Osijeku, je
koji se bavi na jedan viskovićevski način, recimo to tako, sa ovom problematikom neljudskih životinja. I u tom smislu jesam optimist, zato jer vidim među studentima i studenticama, kako mlađim, tako i starijim, mislim i na ove na preddiplomskim i diplomskim studijima i na doktorande i doktorandice, da sve više ima interese za tu problematiku. Pa predivna perspektiva, ima li referata, što se događa na Lošinjskim danima bioetike, ima li referata možda ovdje na nekim simpozijima i to koji se tiču zoetike i kako se to čini? Pa Lošinjski dani bioetike su nesumnjivo najznačajniji bioetički skup u ovom dijelu Europe, mislim na jugoistočnu Europu, na Balkan, i oni su na neki način presjek onoga što se u bioetici kod nas zbiva. I koliko ima zooetičkih i animalističkih tema na Lošinjskim danima bioetike, toliko ih zapravo ima i u bioetici i općenito u znanstvenim raspravama kod nas. Nisam naravno zadovoljan, to je još uvijek jedan manji broj referata svake godine, manji broj tekstova koji se objavi o tome, ali svakako bolje nego prije 20 ili 10 godina. Čak i neki ljudi kojima nisu možda animalističke teme u fokusu interesa se bave iz ove ili one perspektive sa tim. Ali ono što je najvažnije jest da se animalističke teme zaista interdisciplinarno i pluriperspektivno razmatraju, odnosno da možemo pronaći među tim temama, ako bismo sada išli istraživati Lošinjske dane bioetike ili časopise i knjige koje izlaze nekako povezano sa Lošinjskim danima bioetike, da tu ima i filozofskih pristupa i etnoloških i medicinskih i socioloških i tako dalje, da ne nabrajam sada. Da se vratimo možda malo još na Singera, htio sam te pitati kako ti se čini današnje njegovo djelovanje. On još uvijek piše, radi i tako dalje, obuhvaća mnoge teme, pa i animalističke. Jel ti se čini da bi trebao dodati gas, da bi trebao stići Steve'a Besta, Joan Danaer, druge autore, Gary Franciona, ili ti se njegov umjereni pristup i dalje čini optimalan za sadašnje vrijeme? Pa ne bih ja Singera nazvao umjerenjakom, niti bih njegov pristup nazvao umjerenim pristupom, ono što je tebi premalo, nekome je previše. Singera ne treba kritizirati po toj liniji, na liniji neke ideološke ortodoksije, zato jer je Singer prevažan i njegovi su doprinosi neprocjenjivi zapravo za ovu diskusiju. Ono što je najzanimljivije, što bih možda mogao i trebao reći za one koji mene poznaju dovoljno, ja sam vrlo kritičan prema Singerovom pristupu. Naime, ja sam kritičan prema Singerovom filozofsko-etičkom backgroundu. Naime, ja nisam utilitarist i imam mnogih čak i temeljnih prigovora na utilitarizam kao temeljnu Singerovu poziciju, ali daleko od toga da ga obezvređujem, da pače štujem ga kao vrlo važnog mislitelja koji je mnoga područja otvorio, prije svega područje zooetike, i koji je, a to treba posebno istaknuti, osim što je teorijski angažiran i praktično. Dakle, on živi svoju filozofiju i nije se nikada libio društvenog angažmana, a i samo da je pisao svoje tekstove i knjige, to bi već bilo dovoljno. Međutim, on čini i više od toga. Ali ne bismo smjeli stati na Singeru i na ljudima koji su na neki način povezani sa Singerom, odnosno koji nastupaju iz te utilitarističke, etičko-filozofske pozicije, jer postoji vrlo diversificirana, raznolika rasprava o životinjama neljudskim, o životinskim pravima, o oslobođenju životinja i tako dalje. Opet kažem, iz različitih perspektiva, ali kad govorimo o filozofiji, kod nas je relativno slabo poznata, recimo, njemačka diskusija o toj problematici koja se ne vodi od jučer, nego također od 70-ih godina. Autori, autorice kao što su Ursula Wolf, kao što je Martin Baluch, kao što je Andreas Fluri, mislim na njemačko govorno područje, Njemačku, Austriju i Švicarsku, to su sve interesantne diskusije, i ono što mene zapravo interesira jest kako utemeljiti jednu zooetiku na drugačijim temeljima od onih utilitarističkih koji su mahom američki u ovome kulturnom smislu, i ja se tu dosta oslanjam kao inače u filozofiji na Nijemce, a u tome opet nailazim na neke
vrlo čvrste temelje u predbioetičkim, možemo tako reći predzooetičkim, predanimalističkim teorijama, čak i početkom 20. stoljeća, kao što su nezaobilazni Albert Schweitzer i Fritz Jahr, autor njemački koji je zapravo prvi upotrijebio riječ bioetika još 20. godina 20. stoljeća, međutim u međuvremenu pao u zaborav, pa otkriven prije nekoliko godina i tako. Uglavnom, za sve one koji imaju interese za ove teme, za sve one koji traže neke potvrde za svoje intuicije koje su vezane za ljudski odnos prema neljudskim životinjama, ima more nepregledno literature, vrlo rafiniranih, rekao bih, ne samo izgrađenih, nego i rafiniranih argumenata, samo treba sklopku neku okrenuti u glavi i otvoriti se za sve to, kao što sam eto ja učinio prije 20. godina. Znam da se prije nekog vremena na fakultetu držao kolegi o utilitarizmu, to jest o kritici utilitarizma, ili kako se zvao, ne sjećam se, pa možda za slušatelje koji nisu filozofski toliko potkovani, što bi bila razlika između tog anglosaksonskog utilitarizma u zoetičkom pristupu naspram recimo ovog evropskog deontološkog pristupa, ne znam, par riječi. Pa eto, razlika je upravo u tome što si već rekao. Dakle, utilitarizam, kao što mu i samo ime kaže, bazira svoju argumentaciju etičku na pojmu koristi ili korisnosti, utilitas, na latinskome, i uvažava naravno u svojim različitim varijantama prije svega korist pojedinaca ili korist zajednica, odnosno kolektiva, ili u jednoj drugačijoj donekle razrađenoj verziji bazira svoje argumente na interesima, odnosno principu jednakog uvažavanja svih interesa. Međutim, kao što se u nekim kritikama utilitarizma kaže, često su subjekti individue, osobe, samo kontejneri različitih interesa, u smislu da se čak i kod Petera Singera, pogotovo kod nekih malo, rekao bih, glupljih utilitarista, uopće ne pridaje niti jednom živom biću, niti ljudskom, niti neljudskom, ikakvo inherentno dostojanstvo. A ja smatram da je to ključno. Možda zato što sam na neki način izrastao na ovoj evropskoj germanskoj filozofskoj i etičkoj tradiciji, prije svega Kantovoj, Immanuela Kanta, gdje je pojam dostojanstva, inherentnog dostojanstva, ključan. Dakle, svako živo biće je vrijedno samo po sebi, samo svrhovito, i iz toga proizlazi njegova vrijednost i iz toga proizlazi obaveza našeg poštivanja. Ja mislim da su to neke osnove na temelju kojeg bismo trebali graditi jednu drugačiju etiku, odnosno jednu zooetiku, jednu bioetiku, i smatram da se to vrlo dobro poklapa sa ovim diskusijama o problematici odgovornosti. Time sam se dosta bavio, primjerice etika odgovornosti Hansa Jonasa, gdje se na ovom tragu evropske tradicije preko Immanuela Kanta pa sve unatrag do Aristotela zapravo razvija jedna drugačija i u krajnjem slučaju čvršća zooetika negoli na ovim utilitarističkim postavkama. Jer sa utilitarizmom, da budem sad grub, ali to sam razmatrao i u svojim člancima i u svojim predavanjima i seminarima i tako dalje, sa utilitarizmom se može tim pristupom koji je konsekvencijalistički, koji je na kraju krajeva kalkulanski, dokazati jedno i drugo. Možete dokazati i da životinjama treba dati sva prava ili priznati sva prava i da ih treba osloboditi, a možete dokazati sasvim suprotne pozicije, ovisno o tome koliko ste spretni u korištenju tih argumenata. Ja mislim da to treba nekako drugačije utemeljiti, pa na tome eto pomalo i radim. Znači, trebali bi cijelo oslobođenje životinja prepisati na deontološke osnove, od prilike tako? Da, samo naravno da će neko ko ovo sluša i ko zna nešto o Immanuelu Kantu reći da je to nemoguće, budući da Immanuelu Kantu nije bilo ni na kraj pameti da životinjama prizna ikakva prava
i slično i strogo je razlikovao neljudska bića od ljudskih bića i tako dalje i tako dalje, ali ja mislim da se na toj nekoj osnovi može graditi nešto drugo. Upravo spomenuti Fritz Jahr je to činio, naime Kantov kategorički imperativ djeluje tako da maksima tvoje volje u svako vrijeme može važiti kao opći princip ili poštuj svaku osobu kao svrhu po sebi i nemoj nikada koristiti kao sredstvo i tako dalje. Sad improviziram naravno. Fritz Jahr je to preveo na novi jezik, a taj novi jezik je zapravo jezik novoga odnosa prema ne samo neljudskim životinjima, nego prema svim neljudskim živim bićima i raspravljao je, recimo tako, sa kantovskim usmirenjem i o našem drugačijem odnosu prema biljkama, a ne samo prema neljudskim životinjama. Da, to se jako lijepo u svom doktoratu koji je poslije objavljen u Hansa Jonasa, kritika, nekako se zove, etika odgovornosti Hansa Jonasa. Tamo se lijepo napravio tu podjelu na, s jedne strane, antropocentrizam, a s druge strane patocentrizam, ekocentrizam. Kako uopće politički ostvariti takve neke ciljeve? To jest, što bi sad prvo došlo po redu nakon oslobođenja crnaca pa oslobođenja žena, recimo nekog uvjetnog oslobođenja, sad je možda na redu oslobođenje životinja, teško je još da možemo oslobađati biljke, gljive, iako razumijem ovaj pristup da trebamo uvažavati svako biće, a ne ga koristiti kao sredstvo. Da. Pa ne mislim da je pojam oslobođenje ključan u tome, jer to na neki način dovodi stvari do apsurda i čini naše zahtjeve animalističke u nekim situacijama i slabijima, jel? Ja mislim, iako naravno oslobođenje životinja u ovom smislu u kojem ti to koristiš je nekako krajnji cilj, veliki cilj, regulativna ideja kojom bi se trebalo voditi, cilj prema kojem bi trebalo težiti, ja mislim da je dovoljno raditi, ali ozbiljno raditi na priznavanju vrijednosti svakog oblika života i prema razvijanju poštovanja prema svakom obliku života. A to bi u krajnjim konzekvencama trebalo dovesti i do ovoga što ti zoveš oslobođenje životinja. Pitao si me... Na fizičkoj, pravnoj i ovisničkoj. Tako mi to formulira. Na fizičkoj, pravnoj i ovisničkoj, pa možemo reći tako, jeli? Jer mislim, ja ovo drvo ne mogu osloboditi, mogu ga samo pustiti na miru. Ako smatraš da je to oslobođenje, onda to svakako potpisujem. Jel? A na fizičkoj razini mi mislim da ljudi obični koji se ne bave filozofijom, jel da, koji se bave s kojekakvim drugim svakodnevnim stvarima, oni primijete kad je pas na lancu ili kad je krava u štali, kad je zarobljena, tu fizičku razinu prvo primijete. Ne primjećuju možda ovu pravnu razinu gdje su sve životinje u zakonima tretirane kao predmeti, kao stvari, kao resursi, a pogotovo možda ne sjete se ili ne razmišljaju o tome da postoji ta ovisnička razina gdje naša cijela ekonomija, gospodarstvo ovisi o iskorištavanju životinja i mi naprosto uopće ne znamo kako da se ponašamo ako to se ukine, a usto smo i jedan ogroman broj životinja učinili ovisnima o nama. Da. Tako da one ne mogu sad trenutno, uopće kad bi ih pustili, ne mogu preživjeti bez naše pomoći. Da, to je istina. Dobro, ovaj trostupanjski pristup svakako ima smisla i nije svakome sve primjereno i ne može se od svakoga sve očekivati. Ono što se često događa u ovim našim borbama socijalnim i političkim jest da tražimo previše od ljudi i da često ljude koji bi napravili neki pomak otpisujemo zato jer nisu spremni napraviti neki radikalan pomak. Sad kad bismo išli gledati sve autore koji su dali recimo u meteorijskom smislu doprinose koji su dali doprinose našoj priči, da to tako kažem, kada bismo ih gledali na razini njihovog dnevnog ponašanja, šta su jeli, kako su se odnosili prema životinjama na ovaj ili onaj način, onda bismo mnoge otpisali. A zapravo bi to bilo pogrešno, zato jer su nam mnogo pomogli da bismo mi došli do ove razine koju smatramo eto naprednijom od njihove. Ne? Tako da treba u tom smislu biti otvoren i u javnom zagovaranju i u ovoj socijalnoj i političkoj borbi treba biti nekako, rekao bih, ekumenski nastroj, nikoga unaprijed otpisati i sa svima pokušati nekako uspostaviti dijalog, jer to mijenja klimu. Ja vam mogu reći, evo, nakon
20 godina razmišljanja, pa na neki način i bavljanja sa ovom problematikom, stvarno se situacija u mnogome promijenila na bolje. I ne treba podcjenjivati nikada niti male pomake za koje je potrebno naravno uložiti mnogo truda. Klima se mijenja, atmosfera se mijenja i mnogima je danas, ne samo u području životinjskih prava i oslobođenja životinja, nego u nekim drugim područjima, nezamislivo da se još prije samo 2-3 desetljeća sasvim drugačije o tome raspravljalo. Ja recimo i po lošinskim danima bioetike i sličnim skupovima vidim koliki se napredak postigao. Da, i meni se čini da je taj veliki napredak i potpisujem ovo tvoje ekumensko djelovanje, dakle, i ne traženje od ljudi možda previše, iako mi možemo filozofirati o ovakvim onakvim zahtjevima, ali ipak možda u nekim slučajima stati na loptu i ne isključivati jedne druge, jer zaista nas je malo i premalo da bi sad nekog mrzili zato što se 2% ne slaže s nama, a 98% dijelimo stavove. Da, samo da i to isto dodam, to ne govori protiv radikalnih i ekstremnih zahtjeva, jel? Jer kad se pojavio kod nas, zahvaljujući tebi i drugovima i drugaricama, prosvjed za zatvaranje svih klaonica, to je i meni isto zazvučalo kao jedan zahtjev, ono svemirski, jel? Kao sad mi tražimo, evo, i očekujemo, inzistiramo za tjedan dana da se sve klaonice zatvore. Međutim, ako se ne postavljaju neki zahtjevi koji su nerealistični, kako se kaže, ako se ne postave neki utopijski zahtjevi, ako se ne postavlja neki daleki ciljevi prema kojima ćemo ići u sljedećih nekoliko desetljeća, stoljeća, tisućljeća, ja ne znam, onda nećemo moći nikada napraviti nikakav pomak. Tako da te radikalne zahtjeve i te čak ekstremne zahtjeve treba postavljati, ali treba sagledavati situaciju u kontekstu u kojima se nalazimo i pokušati naravno masoviti pokret, čak i sa ljudima koji se prema nekim šprancama ideološkim ne uklapaju u određeni koncept. Da, ja to isto primjećujem i slažem se. Sjećam se kad smo prve godine zvali uopće ljude ko će dati podršku ovome prosvjedu za zatvaranje svih klaonica, baš ovo, bilo je to ono, šta je vama, ono, o čem vi pričate, kakve klaonice. A sad, evo, već nakon petog prosvjeda, zaista i puno ljudi koji dalje jedu životinje i koji se uopće nisu bavili ovom temom na filozofskoj, na bilo kojoj razini, apsolutno nekako pristaju, vrlo rado, ono 10 telefona koje nazovem, pa bar 5 će njih reći da pače, nešto će reći u prilog tome i vidim da je poprilična situacija otvorena i da simpatiziraju takvu neku ideju. Čak su i otvoreno pred kamerama govorili, jedemo životinje, ali evo, baš bi bilo dobro da se zatvore klaonice, pa bi nas to natjeralo da jednog dana i prestanemo tu praksu činiti. Dobro, naravno, mi sa time možemo raspravljati, i to žestoko raspravljati i sa raznim ljudima povodom različitih problema. Međutim, sprečavati dijalog o jednom pitanju koje je generalno govoreći potisnuto, marginalizirano, a mnogima zapravo i neotvoreno, nepoznato, je suicidalno što se tiče onih ideja koje mi nastojimo promovirati. Pa kako ti se onda čini u tom smislu ta medijska buka koju svake godine pokušavamo zahuktati povodom prosvjeda za zatvaranje svih klaonica? Pa čini mi se pretihom ta buka, ali to nije problem sa oslobođenjem životinja kao organizacijom, kao pokretom, nego problem sa sferom javnosti i medijskom sferom kakva je kod nas. Jel? Dakle, oslobođenje životinja čini sve što može po tom pitanju. Kao što i druge neke organizacije koje se bave sa neljudskim životinjama, njihovim pravima, oslobođenjem i tako dalje, čine sve što mogu. Ali to često završava, ako uopće završi, u medijima, recimo u nekim sporednim rubrikama, nekada i sa nekim ironičnim tonom, nekada sa nekim uvažavajućim tonom. Međutim, nema druge nego da se to radi. Jel? I ja mislim da su ove javne akcije nešto što, na što ne smijemo zaboraviti. Sad se, pogotovo ovih posljednjih nekoliko mjeseci, dogodio još jedan pomak naprijed, koji je zapravo nazadak, a to je da se i prosvjedovati počelo putem Facebooka. Kao ne smijemo se okupljati, pa ćemo organizirati Facebook prosvjed i tako dalje. Ok, treba koristiti sve kanale za
zagovaranje, za promoviranje određenih ideja, ali ovi živi protesti, živi susreti u javnosti su nešto što je vrlo važno. Jer to fizičko uprisutnjenje u nekom prostoru je upozoravajuće. I različite performansi i protesti izazivaju i nelagodu kod građana u nekom smislu koji ih može nagnati da počnu razmišljati o nekim problemima. Pa makar se i bunili na licu mjesta, šta ste vi, šta vi hoćete i tako dalje. To je dobro, ta konfrontacija, jer tako se neke stvari uopće iznose na površinu. Jel? Znači li to da ćeš ove godine doći, pošto si svake godine do sad izostajao zbog gužve oko organizacije tih lošinskih dana bioetike, pa te nismo imali na prosvjedu, ćeš ove godine imati priliku doći? Pa ja, evo, do sad moram se skrušeno ispričati. Nisam bio ni na jednom prosvjedu, ali to je stvarno bio jedino moment slučajnosti, zato jer niti jedne od subota kada se to održavalo nisam bio u Zagrebu, ne? Naravno da ću doći ako budem u Zagrebu sljedećega prosvjeda, odnosno sljedećih dana, što nije posve sigurno, ali najbolje bi bilo da kažem publici, ako vas zanima da li će Hrvoje Jurić doći na prosvjed, dođite pa provjerite. Dođite pa provjerite hoće li doći Hrvoje. Evo još možda jedno pitanje za kraj. Bliže se parlamentarni izbori, izbori za Sabor, jel da, u Hrvatskoj, i sad tu su strelice sa svih strana, napadaju se po svim mogućim ideološkim pitanjima, ali pitanje životinja naprosto niko ni ne spominje. Imamo čak i nekakvih zelenih opcija koje se predstavljaju, ali ni one ne spominju ni lov, ni ribolov, ni klaonice, ni farme, ni zoološke vrtove, ni pokuse na životinjama. Dakle, kakva je tvoja perspektiva kao anarhiste o izborima općenito, pa onda i o programima koje nude ove stranke, i hoćeš li i ove godine, kao i do sada, bojkotirati lažne izbore? Da, naravno da hoću. To ja činim iz uvjerenja, ne zato što sam lijen otići do biračkog mjesta, ne zato što nisam pronašao neku političku opciju koja bi meni odgovarala, ili iz nekog takvog praktičnog ili pragmatičnog razloga, nego zato što smatram da je ovaj model politike, mislim na parlamentarnu demokraciju takozvanu, a pogotovo na ovu njenu devijaciju koja se zove partitokracija, sistem u kojem se dugoročno neće dogoditi nikakve bitne promjene. I kao što je rekla, ili joj se barem pripisuje, Emma Goldman, poznata anarhistica, da izbori nešto mogu promijeniti, bili bi zabranjeni. Tako da ja već godinama, dugi niz godina ne izlazim na te izbore, ali se trudim javno propagirati svoje neglasanje. Nisam apolitičan, nisam pasivni građanin, nego nastojim to iskoristiti kao priliku za kritiku ovoga sistema pseudodemokratskoga. E sad, što se tiče problematike neljudskih životinja, pa čak i u sklopu zelenih politika, s jedne strane je to kod onih progresivnih, možemo tako reći, stvar neosviještenosti, neprepoznavanja tog problema, što je zapravo paradoksalno, jer zelene politike bi trebale kao jednu od prvih točaka valjda imati animalističku problematiku na dnevnom redu. A s druge strane, generalno govoreći, u našoj politici se to pitanje ne pojavljuje zato što naprosto nije unosno. Dakle, oko raznih pitanja, pa i oko nekih ekoloških pitanja se može mobilizirati javnost, ili kako oni to percipiraju, glasače, i dobiti neke bodove, dobiti neke glasove, a oko pitanja životinja ne, tu možete samo odbiti eventualne svoje glasače ako krenete govoriti o životinskim pravima. Tako da u toj sferi, mislim, ja općenito ne očekujem nešto od takozvane visoke politike, pogotovo ne po ovim pitanjima koja su za njih zapravo bizarna. Ne? Još tamo negdje 2008-2009. radili smo onu kao znanstveno-stručnu konferenciju Veganski ručak, gdje su se održavala razna predavanja, diskusije i tako. I onda sam te pitao bi li podržao neku opciju. Tada smo mi pripremali
izlazak na izbore, to jest organizirali smo stranku Veseli vegani koja bi izašla i politički se borila za životinje. Ti si mi tad dao hladni tuš i rekao da kao anarhist nikad ne bi podržao takvu stranku i da misliš da je to potpuno suludo i bezveze iz raznih aspekata. Čak si rekao u jednom trenutku da bolje ne osnivati stranku nego ako se izlaze na izbore možda neku nezavisnu listu. Ne znam, kako je sad tvoje promišljenje po tom pitanju? Treba li u Hrvatskoj takva stranka ili se treba i dalje boriti van stranački, van parlamentarno za životinje? Van stranački, van parlamentarno svakako. Prvo ću reći nešto pozitivno. Dakle, u nekoliko navrata, u nekoliko lokalnih sredina, ljudi koje sam cijenio su iz pokreta ili sa civilne scene, kako se to kaže, bili prešli u visoku politiku, osnovali su neke liste, pa možda čak i neke stranke, pa su ušli u lokalne parlamente i na neki način demantirali moju skepsu spram toga, jer su uspjeli neke male pomake napraviti u Zagrebu, u Dubrovniku i slično. I iskoristili su na neki način tu pozornicu i te mehanizme da, ako već da nešto promijene, onda barem da zaustave neke negativne procese. Ali generalno govoreći, ja mislim da je prelazak u sferu visoke politike, kompromitiranje onih ideja koje se mogu i trebaju zagovarati na širokoj javnoj sceni na sve dostupne načine, osim tog ulaska u sferu kalkulacija koja se zove visokom politikom. Slikovito govoreći, ako si u bijelom odijelu sa svojim čistim i besprijekornim stavovima i ako uđeš u kanalizaciju, ne možeš izaći čist kao što si bio kada si ušao. I mislim da su to svi koji su se upustili u politiku shvatili. Mnogo se energije troši na nevažne stvari, a vrlo se mali, gotovo beznačajni pomaci tu događaju. Ono što je možda najisplativije za primjerice animalističku priču, kada bi došlo do takvog jednog političkog angažmana, bi bilo to što bi se otvorio još jedan prostor za promoviranje stavova. Ali mislim da se sa pojačanim angažmanom u formi pokreta ili organizacije, svakako van parlamentarne, da se može također postići dosta. A bez ustupaka i bez kompromitiranja kako visoka politika nužno nosi sama sa sobom. Jer time se daje jednom sistemu legitimitet koji se samo nominalno zove demokratskim, a koji je po mom, kako se kaže to, po mom dubokom uvjerenju pseudodemokratski ili lažno demokratski. Hoćemo li onda po tom pitanju pozvati ljude da ne izađu na ove izbore i ne daju legitimitet ovom cirkusu od izbora? Apsolutno. Ja mislim da ljudi ne trebaju izlaziti na te izbore, međutim to je za sad moj privatni čin. Mogli bismo tako reći, a ono što smatram nekom zadaćom ljudi koji misle isto jest organizirati neglasanje, odnosno nesudjelovanje u ovoj tragikomediji od izbora, koje zovu i festivalom demokracije. Čak, dakle, da je potrebno svoje stavove artikulirati na taj način, promovirati, odbijajući cijeli taj sistem. Dakle, nemojte izlaziti na izbore, ali objasnite ljudima zašto ne idete na izbore. Nemojte izlaziti na izbore, ali poduzmite nešto drugo što će biti politički čin. Nemojte ići na izbore, nego idite na prosvjed za zatvaranje svih klaonica. Evo, mislim da nismo mogli dobiti bolju odjavu. Hvala Hrvoju na ovom razgovoru i vidimo se na prosvjedu. Doviđenja. Doviđenja, pozdrav svima.